Dobro jutro svima. Drago nam je da smo se opet prikupili na našoj četvrtoj po redi kavici. Divno je da možemo evo razgovarati o raznim temama i kako nam se približava polako već proljetni onaj dašak vjetra, iako su još uvijek jutra dosta hladna, more je dosta, odnosno morski dio je dosta već nekako ušao, ja bih rekla, u ovaj proljetni ambijent. Suočavamo se naravno i sa raznim problemima koji su vezani za klimatske promjene i različite invazivne vrste i mislim da je ovo zapravo jedna prekrasna priča s kojom možemo započeti nekako uvod u taj proljetno-ljetni moment. Sa nama je danas naša gošća koju će predstaviti Marica. Ja sam samo evo željela napraviti ovo jedan kratki mali uvod. Nadam se da će vam biti zanimljivo i da ćemo nakon svega što poslušamo imati mogućnosti i prilike raspraviti o ovoj jednoj vrlo aktualnoj temi. Pa evo Marice, tebi dajem sada floor, kak se to kaže, jel? Da predstaviš ukratko našu današnju gošću. Hvala, evo lijepi pozdrav svima sa ovog sunčanog našeg Jadrana i danas ćemo zaroniti ispod površine mora. Naša gošća Milvana Arko-Pjevac svoj je život posvetila moru, zaštiti mora i morskog okoliša. Stalnim istraživanjem Jadrana, velikim entuzijazmom, prenosila je svoju ljubav na sve generacije, od mladih učenika, srednjoškolaca, starijih, svih onih koji su u stvari vezani za more i onima kojima more život znači. Svojim 40-godišnjim radom u Prirodoslovnom muzeju Rijeka Milvana je objavila mnoge znanstvene radove, elaborate, organizirala mnoge međunarodne skupove i kongrese. I da, bila je dugogodišnja članica Lions kluba Rijeka i našeg Lions kluba Korzo. Eto, da ja ne duljim, ja predajem riječ našoj Milvani i sigurna sam da ćemo uživati u ovim prekrasnim kadrovima. Milvana, hvala ti na tvojem vremenu i eto, u ime svih nas zaista, eto, hvala. Evo, ja se zahvaljujem na pozivu da održim ovo jedno predavanje. Naravno, dobila sam poziv za temu o predavanju o invazivnim vrstama, a jednostavno kad govorimo o invazivnim vrstama ne možemo zaobići klimatske promjene jer je to vrlo usko povezano. Ovo moje predavanje, evo kako je Marica rekla, ja sam se zapravo cijeli svoj radni vijek bavila istraživanjima mora, bentonskim zajednicama i procjenjivala kvalitetu okoliša s obzirom na sastav vrsta. Pa tako nekako i ovo predavanje koje ću danas imati je jedno pregledno predavanje koje nas zapravo treba potaknuti na razmišljanje o našoj budućnosti, ono što ćemo ostaviti našoj djeci. Znači nije baš ono čisto nešto vezano uz samo invazivne vrste, nego općenito razmišljanja gdje zapravo krećemo i šta nas očekuje u bliskoj budućnosti. Predavanje o klimatskim promjenama, vidim, pogledala sam, bilo je, možda će se neke stvari malo ponoviti, ali ja se neću detaljno zadržavati na nekim stvarima, nego jednostavno, evo ga, želim kroz ovo predavanje potaknuti sve nas da malo više razmišljamo o onome što nas očekuje. Evo ga, pa ova lijepa slikica na početku, jedna vrlo lijepa vrsta ribe, stvarno je lijepa, ali izaziva velike probleme u našem Jadranu i evo ga naš okoliš prepoznatljiv, prezidi praputnjarski, koji zapravo evo ga govore o važnosti našeg kraja, našeg mora svima nama i zapravo o promjenama koje će nas čekati. Pa evo prvo odmah na početku moram spomenuti da su Ujedinjeni narodi zapravo proglasili desetljeće oceanske znanosti. Znači u tih desetljeću oceanske znanosti žele se napraviti istraživanja i doznat kako biti cijeli sustav funkcionira. Kad govorimo o morima, važnost mora je izuzetna zato što naravno more i prekriva najviše površine našeg planeta, a ono što se želi zapravo da se djeluje, znači
samo prepoznavanjem i znanjem kako sustav funkcionira mi možemo ići prema određenim akcijama, ne samo znanstvenici, nego svi oni na kome je odgovornost o onome šta će nam se događati u budućnosti. Evo pa odmah naš planet, plavi planet, prekrasan, 71% površine je pod morem. Naravno plavo, ono kad povezujemo, uvijek nas povezuje sa nekim životom, to je jedini u sunčevom sustavu planet gdje stvarno ima života. Kako je taj život nastao, kad je nastao, isto ćemo kratko prikazati. A ono što je važno reći, da kad govorimo o moru i značaju morima, lijepo pokazuje ovaj jedan omjer gdje zapravo vidimo da je ovo zeleni krug u jednoj kružnici govori o zapravo tom odnosu kopna prema mora i mislim da postaje sasvim jasno zašto su nam oceani i mora toliko važni. Naravno zbog same površine koje zauzimaju. Osim toga, zbog transpiracije i svega, more imaju veliki utjecaj na kruženje vode u prirodi, a voda je osnov za život na našem planetu. Osim toga, mora reguliraju sa svojim morskim strujama klimu na mnogim područjima. Bila bi sasvim drugačija klima da recimo nema toplih struja uz neke obale. Ono što obično znamo da i govorimo da uvijek šume su nam važne za proizvodnju kisika, međutim more sa svojim fitoplanktonom zapravo proizvodi 50% i već skoro više od pola kisika na našoj planeti. A ono što je isto tako važno, more je jedan prirodni recipijent ugljičnog dioksida. Međutim, naravno ograničen, pa evo ga dalje ćemo vidjeti na koji način i šta se sve događa. Da bimo zapravo mogli pratiti šta se događa u našem Jadranu i u Sredozemlju, mi moramo imati neke mjerne stanice, kao što to postoje mjerne stanice na kopnu, tako moraju postojati i u moru, da bi zapravo znanstvenici prikupljali podatke pravovremene, kontinuirano, sustavno i da bi onda na osnovu toga mogli stvarno procijeniti šta se događa i eventualno procijeniti šta će biti s našom budućnošću. Međutim, nažalost, u našem Jadranu takvih stanica nema dovoljno. Tako da evo ga uvijek u nekoj suradnji sa drugim znanstvenicima naši znanstvenici dolaze do podataka koje ih onda na neki način i zaprepaste i zapravo predstavljaju mnoga pitanja pred njih zapravo što nas čeka u našoj skoroj budućnosti. Evo pa da se stvarno nešto događa u našem Jadranu, ne govore samo znanstvenici, govore i ronioci koji su prvi u dodiru sa životom koji se nalazi pod morem i oni zapravo primjećuju promjene u gibanju mnogih vrsta, to su razne školjke, poznate su nam pomori i kunjki i periski, pa onda i raznih drugih organizama, zvijezdača, sluzi koje se javljaju na mnogim organizmima i oni zapravo govore to je strašno, naše more više nije kao nekad i nešto se ozbiljno događa i mi bimo htjeli znati, sačuvati naše more kako je, što moramo napraviti. Ono što znanstvenici govore, a ovdje evo ga moram citirati doktora Vilibića sa instituta Ruđer Bošković, koji u biti također kroz svoja istraživanja primjećuju da se događaju velike promjene, no ono što znanstvenike i ono što naglašava profesor Vilibić u biti je brzina promjena koja se događa u našem moru. Vrlo kratko vrijeme, promjene temperature koje se nisu događale kroz geološku prošlost. Naravno, da bi se to razumjelo, treba više podataka, treba više istraživanja, a evo ga kao što i sam naglašava da je zapravo zadatak znanosti da pokušava sve razumjeti i da to može evo ga pripremiti sve nas na promjene koje će nam se dogoditi ili koje će doći, jel da? U nekom vremenu kojem, to je vrlo teško za reći. A mi sami sigurno smo svjedoci velikih promjena koje se događaju, posebno tijekom ljeta kad zapravo vrućine postaju nesnosne, kad temperatura u termometru doseže i tih 40 stupnjeva, što stvarno nije više rijetkost, pogotovo kad vidimo šta se događa u zemljama uz Sredozemno more.
i naravno ne samo visoke temperature, nego i velike suše koje idu za to, onda i neki ekstremi. Evo ga, isto smo svi svjedoci nekih ekstremnih situacija koje ne se javljaju u našem okruženju. Evo ga, ovo su samo neki primjeri tuča koje su bile na našem području, koje su nanijele velike štete, koje su se dogodile u ljetnom periodu zbog očito velikih nekih razlika, velikih energetskih pražnjenja koja su se dogodila upravo zbog tih razlika u zagrijavanju i u temperaturama. Znači šteta, nastaje jako velika šteta, da ne govorimo o svemu onome što se događa isto u nekom našem širom okruženju, velika nevremena, poplave tijekom zimskih mjeseci. To je zapravo nešto, ti ekstremne situacije u biti su dokaz tih klimatskih promjena i pokazuju nam da evo ga, postaju sve češće i na to se jednostavno moramo pripremiti, a sve ono što pokazuje govori da će biti još i gore. I sad bi ovdje samo spomenula riječi grčkog filozofa Heraklita koji je jasno rekao da na ovom svijetu da su stalne samo promjene. Znači to je nešto prirodno, nešto što jednostavno moramo sa tim živjeti, no ono što je problem je da zapravo te promjene koje mi sad doživljavamo su u vrlo kratkom periodu. Znači promjene koje su se nekad događale, trajale su milijunima godina kroz recimo tu povijest zemlje. To se događalo u velikim vremenskim razlima i u biti u nekom životu čovjeka, znači koji negdje 80, recimo da je 100 godina, vi te promjene ne biste primijetili. Međutim, danas u nekom kratkom periodu primjećujemo te promjene i to je onaj problem, znači ta brzina u tom kratkom vremenu koja se događa i naravno svjedoci smo tih promjena. Evo ovdje su sad nekako onako usporedbe koje se pokazuju opće taj neki geološku prošlost zemlje, koliko je uopće zemlja postojala bez uopće nekog živog bića, gdje su se pojavila prva živa bića, to je zapravo negdje tamo već na nekom 10 sati na večer, ako gledamo da je cijeli prošlost zemljinog razvoja jedan dan, a čovjek se zapravo pojavio negdje u zadnjim sekundama tog dana. Evo ga, i mi smo u tim zadnjim sekundama, sve promjene koje su se događale, znači one su vrlo raznolike, događale su se kroz velike periode, a recimo mi smo u tom nekom kratkom razdoblju od kad je čovjek na ovom planetu, promjene koje se događaju, zapravo svjedoci smo u vrlo kratko vremena tih promjena. Pa koje su sve to promjene bile? Znači na neke promjene koje povezuju se i sa klimatskim promjenama iz geološkoj krošnje, uglavnom može biti to pomicanje kontinenata koje se događalo. Evo to je dokaz, znači svi ti kontinenti zapravo plutaju po nekom plaštu, miču se, nekad je to sve bilo zajedno spojeno. Sva ta pomicanja isto su pratila promjene koje su se događala u klimi, a ono što danas isto vidimo da ili možemo s ovim potresima koji se događaju na nekim rasjedima gdje zapravo oceanska kora ili kopnena kora ide jedna po drugu, veliki potres i zapravo znači došlo je do nekog onog fizičkog najkrajnjeg napora gdje zapravo sad vidimo da se opet svi ti kontinenti pomiču i idu prema jednom opet skupljanju u jedan jedinstveni kontinent i evo ga to znanstvenici predviđuju da bi se moglo dogoditi za 250 milijuna godina. Naravno to će isto biti praćeno mnogim promjenama. A kad govorimo o promjenama i onome što se događalo u povijesti, znači što se tiče klimatskih promjena, moramo spomenuti paleoklimatologiju, znanost znači koja se bavila klimatskim promjenama u prošlosti Zemlje i gdje na osnovu raznih fosilnih podataka, sedimenata, znači analiza sedimenata stijena se zapravo može rekonstruirati kako je to nekad izgledalo u prošlosti. I ovdje kad vidimo temperaturu na planetu Zemlji, vidimo ovdje gdje smo danas, da se ta temperatura je negdje kako je bila i u pliocenu, znači u jednom razdoblju zapravo gdje je bujao život, ali temperature su bile mnogo veće i život je bio drugačiji, te oscilacije su bile velike i ako to povežemo
sa količinama ugljičnog dioksida koji je danas izrazito visok i ne znam, on je skoro dvostruko, ne znam, negdje u povijesti je bilo znači ugljični dioksid od 160 do dijelova ugljičnog dioksida, a danas ih je evo ga, već skoro duplo. Možemo vidjeti da se te promjene stvarno događaju i kad pogledamo današnje zagrijavanje zemlje, vidimo da se ta sjeverna hemisfera puno više zagrijava nego južna, znači ta zagrijavanja nisu svugdje jednaka i ovo je nešto što nas u budućnosti evo ga čeka i na što ćemo se morati prilagoditi. A o klimatskim promjenama već se i prije govorilo, znanstvenik kao Svante Arrhenius ustanovio tu uzročno-posljedičnu vezu, znači povećanje količine ugljičnog dioksida sa povećanjem temperature. Mi to zapravo danas osjećamo. Znači ovo što o svemu govorimo, promjene koje se događaju, najprije su znanstvenici bili vrlo skeptični i nisu se svi baš složili da su zapravo promjene uzrokovane ljudskim djelovanjem, međutim evo ga danas ipak se svi slažu da je to tako. Ovdje vidimo neku raspodjelu tog ugljičnog dioksida u atmosferi. On je inače prirodni plin, ima ga nekako najviše u našoj atmosferi i zato je on kao jedan od najproblematičnijih tih stakleničkih plinova, iako nije jedan, tu su i metan i dušični oksid, pa tu je i vodena para, koja isto je staklenički plin. Međutim, s obzirom na količinu, stvarno je taj ugljični dioksid najveći problem, ali i zato što kroz ljudske razne aktivnosti ga i najviše koristimo i dolazi uslijed tih ljudskih aktivnosti u atmosferu. Da je tome tako pokazuju i razni modeli, a ovo je jedan koji je evo ga prenijet ovdje sa strana Državnog hidrometeorološkog zavoda. Ja mislim da je o tome već bilo riječi, gdje se kroz to modele zapravo dokazalo, gdje se pokušalo simulirati prirodne uvjete i kroz te prirodne uvjete nije se moglo doći do povećanja temperatura koje imamo danas, ali kad se ubacio ugljični dioksid i količine koje proizvodi se ljudskim djelatnostima, onda se došlo do tih količina, do tih promjena u temperaturama koje nam se događaju. I u biti to je bio dokaz gdje su se zapravo znanstvenici uglavnom složili da je zapravo za promjene koje se danas događaju na našoj planeti isključivo kriv čovjek. Naravno da kad postoje takvi modeli gdje se zapravo nekako istaknula ta uloga čovjeka u promjenama koje se događaju, da onda postoji te neki modeli kako bi i simulacije, što bi nam se moglo događati u budućnosti s obzirom na neku tehnologiju, gospodarstvo i neke zelene politike koje bi se trebale provoditi, naravno uz korištenje tehnologija, nekih čistih tehnologija na neka globalna rješenja, zapravo neku socijalnu i gospodarsku održivost, da recimo ovaj B model je jedini onaj koji bi bio prihvatljiv, no tu trebaju veliki napori da se stvarno to događa na globalnoj razini, inače svi drugi scenariji su gori nego šta je taj i koji zapravo predviđaju da ćemo se morati itekako prilagođavati novim uvjetima ako želimo zadržati neku kvalitetu života i ne samo kvalitetu života nego i život koji nam omogućuje neku budućnost. Od svih tih stakleničkih plinova koji se javljaju po sektorima vidimo da zapravo najviše otpada na energetski sustav, to znači na promet, na grijanje, proizvodnju električne energije, ovi svi drugi manje, međutim evo ga, to je nešto gdje se treba djelovati, a djelovanje podrazumijeva neke nove alternativne izvore energije, zapravo kako bi i čovječanstvo se dalje moglo razvijati, a da si ne ugrožava svoj vlastiti opstanak na ovom planetu. No, to nije lako za provest, treba naravno zajedništvo, treba zajednička odluka. Prema procjenama Ujedinjenih naroda, broj ljudi na našem planetu će do 2100. godine porasti za još 2 milijuna i ne može se očekivati da će potrebe za energijom biti manje, one će biti veće
i jedina neka rješenja koja zapravo treba nalaziti su tim nekim alternativama koje zapravo smanjuju proizvodnju ugljičnog dioksida, najzastupljenijeg stakleničkog plina, koji je jedan od uzročnika tog povećanja temperature na našem planetu, koji donosi mnoge promjene za mnoge organizme koji uopće žive. Inače, uvijek kad se neki znanstvenici za nešto slože, uvijek postoje i neki koji pokušavaju to na neki način osporavati, znači da postoje klimatske promjene. Pa jedan od takvih, evo samo malo da se vratim nazad, slučajno preskočeno, pa u raznim napisima u našim medijima javljali su se i neka tumačenja da mi zapravo idemo prema ledenom dobu, što je točno kad zapravo govorimo o Milankovićevim ciklusima. Međutim, evo ga ono što i kažu naši akademici, meteorolozi, da zapravo se ne isključuje utjecaj čovjeka na klimatske promjene. Milanković on zapravo govori o tome kako se temperatura i kakve su bila promjene i ulazak u hladnija i toplija razdoblja na našoj planeti s obzirom na putanju Zemlje oko Sunca, znači to je jedan eliptoid, pa ono kad je udaljenije onda su taj utjecaj Sunca nešto manji, pa je to onda hladnije razdoblje, ali to visi i on samom nagibu Zemlje, tako znači zrake dospijevaju na određena područja. To znači njegova teorija i ne isključuje naravno taj utjecaj čovjeka, nego samo govori s obzirom promjene ledenih doba i približavanja, recimo mi smo sad na putu da smo trebali ići u taj jedan hladniji period u nekih zadnjih prema znači 1000 godina, a evo mi smo zapravo svjedoci da se sasvim nešto drugo događa, da imamo zatopljenja, a ne zahlađenja. Naravno, to negdje može se i međusobno imati neki utjecaj, kakav će imati, to je na znanstvenicima da probaju prognozirati. Za sada smo svjedoci da temperature se uglavnom povećavaju, što zapravo nije dobro. Kad govorimo o živom svijetu, sa svim nekim klimatskim promjenama koje su se događale na našoj planeti, koje su bile u vrlo velikim geološkim razdobljima, možemo reći da je zapravo na našoj planeti bilo 5 velikih izumiranja i naravno smanjenja te ukupne bioraznolikosti. Neke su bile onako katastrofalne kao što su uzroci udar tih raznih meteorita, znači vulkani koji zapravo sprječavaju isto dolazak sunčeve svjetlosti na samu planetu, pa onda nastaju problemi od proizvodnje do kisika do svega drugog. Spomenula sam već pomicanje kontinenata i velike potrese, a s obzirom na današnja izumiranja koja se bilježe na vrste, a mnoge stvarno nestaju, evo ga znanstvenici koji se bave živim svijetom govore da se krećemo prema 6. razdoblju izumiranja vrsta. Za razliku od ovih prethodnih gdje su bile prirodne katastrofe ili prirodni neki sljedovi uzrok, ovom uzroku 6. izumiranja isključivo je razlog čovjek. Da nije uvijek bilo isto i imamo dokaze i na našem području. Evo ga, ovdje je kraj Crikvenice, Dramalj, vjerovatno svima poznato područje, i jama Vrtare Male, koja je vrlo interesantna i vrlo važna znanstvena točka gdje se zapravo koja pokazuje da su na našem području nekad bile sasvim drugačije klimatske promjene. U toj jami koja je bila na neki način zamka za organizme jer su očito upadale. Ona je negdje 40 metara duboka i u zadnjih 15 metara tu je more i očito su kroz razna geološka razdoblja mnogi organizmi upadali u tu jamu i jednostavno uginuli. To je danas znači ti ostaci koje nalazimo u toj jami dokazu da su nekad na našem području bili drugačiji klimatski uvjeti. Tu su nađene i životinje koje su živjeli u hladnim razdobljima i one u toplim, a jedna od najpoznatijih nalaza je zapravo taj
nalaz spiljskog glava, međutim tu su nađeni i nosorozi i medvjedi, prema tome različite životinje koje inače žive u različitoj klimi, tako da evo ga to dokaz tih promjena koji se zapravo događao i na ovom našem području. Evo tu je jedna kratka skica kako ta jama izgleda, ona ima više tih nekih tunela, izlaza, ulaza, a sa jednim dijelom je povezana sa morem. U toj jami su nađeni i mamuti. Sad se evo ga pogađa kako se u tim različitim vremenskim razdobljima u biti s obzirom na promjene klime, temperature, hladniju, topliju, živjeli su organizmi koji su bili isto prilagođeni tim raznim uvjetima. Evo ga, znamo kakvi su. Još na našem području imamo nalaza, ovo je sa Briona gdje su nađeni tragovi dinosaura, znači isto otisci, isto fosilizirani otisci stopala, i to je u Istri jedno od najvećih nalazišta tih divovskih stopa. Jedno je na kamenjaku, drugo je znači i na Brionima. Ima i onih dinosaura koji su i bili mesojedi i biljojedi i zapravo to isto pokazuje da su tu nekad živjeli drugačiji organizmi. Oni su nestali, teorija je da su nestali zbog udara meteora, gdje su se zapravo naglo promijenile klimatske prilike i naravno u tim uvjetima nisu mogli preživjeti. Evo, i to isto kad govorimo o tim životu na zemlji, da se on izrazito mijenjao kroz sva ta razdoblja, različite životinje koje su sve bile prilagođene nekim uvjetima i evo ga, ono što nas danas zabrinjava zapravo je taj trenutni trend stope izumiranja koji govori o tome da izumira negdje oko 40 vrsta godišnje i da je u zadnjih 1000 godina to izumiranje došlo na nekih 960 vrsta i znači uzrok ovog zadnjeg što je najproblematičnije je sam čovjek, a naravno svi znamo da zapravo i čovjek ovisi o bioraznolikosti i da bez bioraznolikosti jednostavno nema niti budućeg života čovjeka kao vrste. Evo ovdje su sad kroz tih 5 velikih izumiranja dalašnje jedno, neću se zadržavati jer neće biti previše vremena, jednostavno evo ga pregled kroz znači, geološka razdoblja, vrijeme koliko je trajalo i koliko je vrsta uginulo i uglavnom vidimo kroz sve ovdje da su glavni uzroci bili ledena doba, znači promjena, zatim nedostatak kisika u oceanima, pa razni vulkani koji su bili aktivni gdje su promijenili te glavne klimatske promjene, znači udar asteroida koji se dogodio kod izumiranja dinosaura, a danas evo ga nove vrste izumiranja mnogih vrsta gdje zapravo ubrzano, s obzirom da gledamo vremensko razdoblje svega što se prije događalo, i uzrok svemu tome čovjekove aktivnosti. I sad kad govorimo o tome o čemu zapravo život i preživljavanje ovisi o puno toga. Naravno, tu su neki abiotički čimbenici od onih osnovnih kao što su temperatura, ne znam, neki sastav, jel da, kad govorimo o moru, od saliniteta do nekog pH mora koji omogućuje normalne metaboličke procese, pa i tu su čimbenici među samim organizmima, naravno i oni su jako bitni za neko preživljavanje svih. Kad se negdje dođe do poremetnje, znači svi organizmi zapravo su prilagođeni nekim stalnim uvjetima, kad dođe do promjena u tim nekim uvjetima, neke vrste osjetljivije nestanu, dok druge vrste mogu podnijeti neke veće promjene, ali uglavnom dolazi do promjena, do gubitka osjetljivih vrsta, možda produžavanja života, ali kad sve krene u nekom izuzetno negativnom smjeru, jednostavno nema više uvjeta da bi određeni organizmi živjeli. Pa u tom smislu govorimo o nekoj ekološkoj valenciji, znači to su neke promjene koje ili nekog ekološkog faktora koje u biti neka vrsta može podnijeti. Vrste se inače kreću u tom nekom rasponu minimuma i maksimuma,
Naravno da je uvijek za život najbolji onaj optimum. Kad se dođe na ove krajnje točke minimuma i maksimuma, dolazi do stresa, do promjene u metabolizmu i naravno ako se one pređu može doći do smrti samog organizma. A temperatura je jedan od jako bitnih faktora. Evo ja ću samo reći na primjeru naših dagnji koje su nam inače gospodarski važne, da ako temperatura prođe 24 stupnjeva, da te dagnje više ne opstaju. Vidimo veliki pomor dagnji, vidimo u tim dagnjama da one jednostavno ne pridonose, ne rastu dobro, problemi kod razmnožavanja. Prema tome, ti neki faktori znači su jako bitni za preživljavanje vrsta i ono što je najbolje, to je taj optimum za sve vrste. Ako se ti glavni faktori ekološki mijenjaju, onda će i doći na kraju i do ginuća. Jako je bitno, nije za sve vrste isto, neke su tolerantne, neke manje tolerantne, ali naravno sve imaju neka svoja ograničenja u raznim ekološkim faktorima. Naravno da su oni najvažniji, kao što su, ne znam, ako govorimo o temperaturi, svjetlosti, bitniji od nekih drugih, ali tu ulaze i problemi sa nekim raznim štetnim tvarima koje isto čovjek ubacuje u sam okoliš. Evo, to je taj ekološka valencija, znači to je to podnošenje tih promjena i što se više udaljava organizam od tog optimuma, poveća se stres za organizme, on postaje osjetljiviji za sve druge možda faktore koji nisu toliko bitni, ali naravno kad je organizam pod stresom, on postaje podložan i bolestima i svemu i naravno kad se pređu granice da nastupa smrt. I evo ovdje isto jedan graf koji to pokaže, odnos temperature i trajanje tih nekih ličinačkih stadija u nekim laboratorijskim uvjetima. Naravno to se podudara i sa okolinom, iako ne mora uvijek biti na isti način. U okolini je to ipak malo drugačije, ali laboratorijski uvjeti pokazuju da su te promjene i taj neka valencija u nekom rasponu. Znači nije to da mogu ići faktori negdje u beskonačne vrijednosti ili u velika podnošenja. I sad evo ga samo misao Charlesa Darwina, neka oca današnjeg objašnjenja evolucije, da kad govorimo o vrstama i one koje su sposobne preživjeti, koje će preživjeti, da u biti nikad to nisu one koje su najveće, koje su najsnažnije, najinteligentnije, nego su one koje su se najviše prilagodile nekim promjenama koje su nastale. Ono što postaje problematično kad govorimo o promjenama, znači ako govorimo o velikim, uvijek će neki život ostati. Promjene su se dogodile, izumiranja su se dogodila, ali neki život se negdje nastavio. Vjerojatno će se i u budućnosti, ali pitanje je tih prilagodbi, koliko će i kako se čovjek svemu tome prilagoditi, s obzirom da te promjene nastaju jako brzo. Znači mi u zadnjih 100 godina imamo promjene od nekoliko stupnjeva, što je izuzetno puno, s obzirom da se, ne znam, u 100.000 godina temperatura, kad govorimo o moru, promijenila za 1,2 stupnja, sad već imamo puno veće promjene. Evo, tako je ta brzina, u biti je problem ta brzina promjena koja se događa. Iako su promjene uvijek bile, ali su to bile na puno većim geološkim skalama nego što mi danas ga osjećamo i to je ono s čime se mi moramo suočiti i nešto napraviti da probamo to, nećemo reći, ne možemo zaustaviti klimatske promjene, ali ih eventualno možemo ublažiti sa nekim našim prihvaćanjem, i možda malo nekog komoditeta, da nismo toliko ovisni o nekim stvarima, to se može stvarno bez problema napraviti, ali naravno bitno je to i na nekoj globalnoj razini isto rješavati, ali sve počinje od lokalnog. I sad kad se vratimo na naš Jadran, koji je zapravo relativno plitko more, zatvoreno, dio Sredozemnog mora, sa vrlo bogatom bioraznolikošću, znači sa negdje za sad poznatih 6 do 7 tisuća vrsta. Uglavnom, što se tiče Sredozemlja, ima ovisno o skupinama organizama negdje od 50 do 70% vrsta koje se nalazi u Sredozemnom moru.
Evo, ono zapravo samo za sebe predstavlja poseban ekosustav. I sad isto šta nam se događa uz obali sa svim ovim zatopljavanjima mora, sa raznim tim nepogodama, isto dizanje razine mora koje je evidentno. Evo ga, to se nekoliko milimetara godišnje stalno raste razina mora. To pokazuju i mjerne stanice koje imamo, jedna je u Bakru, tako da evo, to je nešto na što se sigurno mora računati, pogotovo u nekoj bliskoj budućnosti i s obzirom na sve što se događa na našoj obali, a da je naše more kroz istog neku geološku prošlost bilo drugačije, evo pokazuje i ovaj slajd gdje se zapravo vidi koliko se ono mijenjalo kroz, evo ga, ne tako puno godina unazad, a ono što je isto važno da su tu i živjeli drugačiji organizmi. Inače, Jadransko more je nastalo od nekadašnjeg toplog Tetis mola, gdje su u tom moru zapravo živjeli sasvim drugi organizmi nego što su danas. Mi danas imamo dokaze o tom životu u raznim slojevima na kopnu, na zemlji i evo ga, to je ono što zapravo pokazuje i nekim rekonstrukcijama i analizama samih tih ljuštura i školjkaša i svega, zapravo da je nekad i količina, može se procijeniti sa tim raznim analizama, i količine ugljičnog dioksida i temperature koje su bile na našem području, i sva ta istraživanja izuzetno su bitna da se zapravo može predvidjeti šta će nas čekati u nekoj našoj bližoj budućnosti, nekoj daljoj budućnosti, i sve prognoze koje znanstvenici daju i nisu tako optimistične. Evo, isto zašto se te promjene u Jadranu događaju u biti tako brzo. Naravno, sjeverni Jadran je vrlo plitak, događa se manjak oborina. Isto upozoravaju, iako ja moram reći da ja to ne primjećujem, ja bih rekla jer živim u ovom području gdje je jako puno bure, da zapravo te bure nisu više kakve su nekad bile, a inače Jadransko more, sjeverni Jadran je u biti područje gdje nastaje ta hladna zimska voda koja ide prema južnom Jadranu i zapravo koja omogućava neku cirkulaciju mora. Sad se govori da toga više nema, a jedno od sad tih najnovijih istraživanja je u biti, evo tu su, znači dolazi do poremetnji u tih termoklini koje su inače prirodne i koje isto na neki način određuju taj život u moru. Znači te pridnene temperature više nisu onakve, one su inače bile dosta stalne. I sad najnovijim istraživanjima se u biti vidi da te temperature, ovo što je sad profesor Bilibić sa svojim timom i sa drugim stručnjacima iz Italije ustanovio i što su vidjeli, izmjerili da se u dubokom Jadranu, znači onim najdubljim dijelovima, da je povećanje temperature od 0,8 stupnjeva, što je zapravo s obzirom na prijašnje razdoblje strašno velika promjena. Ta promjena, oni naravno ne znaju šta će se događati, ni kako, ne mogu to procijeniti. Ono što sam na početku rekla, tu su bitna ta stalna mjerenja, stalne postoje koje bi trebali dati podatke da se stvarno vidi što se događa. Međutim, takve promjene u temperaturi pokazuju da može doći do nekih promjena u čistoj toj fizici, dinamici mora, znači promjenama nekih struja, što će onda imati sigurno jako veliki utjecaj i na sam život u našem moru. Inače, kad govorimo o tom utjecaju ugljičnog dioksida, to sam trebala u biti prije reći, da kao more koje apsorbira taj ugljični dioksid, on je prirodni apsorbent, međutim on ne može ipak apsorbirati svu tu količinu koju čovjek proizvede. I zato je izuzetno važno čuvati more, čuvati život u moru, jer svi ti organizmi isto taj ugljični dioksid provode u svoje ljušture i na taj način zapravo duboko deponiraju taj ugljični dioksid i izlučuju ga iz atmosfere, a isto tako i biljke koje služe za fotosintezu. Naravno da te velike količine može biti problema što se tiče zakiseljavanja mora, ali i puno veće količine isto tako mogu utjecati i na organizme koji inače trebaju taj ugljični dioksid i određenu količinu da bi gradili svoje ljušture, i to isto može biti ubrzo problem. O ovom sam već pričala
I sad kad govorimo o tom našem životu u našem Jadranu, znači život u našem Jadranu prilagođen je nekim uvjetima koji su tu vladali već godinama, neke promjene glavnih ekoloških faktora dovode i do promjena. Evo tu su ti glavni ekološki faktori, glavne zajednice. Ja ću to samo sad preletiti jer jednostavno nema vremena da o tome govorim. I ono što zapravo primjećujemo, to su znači neke sve prirodne zajednice, sve zajednice imaju neki svoj sastav vrsta, međusobno uravnotežen, znači i to zapravo pogoduje toj biološkoj ravnoteži i ekološkoj koja omogućuje normalno odvijanje života. A ono što mi danas, osim klimatskih promjena, na koji način čovjek djeluje na okoliš, bacanjem raznih štetnih tvari u okoliš, od raznih ulja, aromatskih ugljikovodika, raznih metala, kao što ste vidjeli ovdje u luci. To nisu glavni ekološki faktori, znači isto LNG terminal sa količinama klora jer se radi o otvorenom sustavu. To nisu oni bitni, ali naravno sve te štetne tvari ne nestaju, one ulaze u naše more, ulaze putem ishrane u hranidbene lance i zapravo na neki način isto organizme stavljaju pod neku stresnu situaciju. Takvi organizmi koji su pod tim nekim utjecajima tih štetnih tvari postaju manje otporni na sve ono što se događa u okolišu, na razne bakterije, viruse i dolazi do velikih izumiranja, posebno evo kad govorimo o plastici, ona je također problem, a ovdje vidimo da se sve te štetne tvari u biti u stupcu vode i kroz sedimente, ulaskom u hranidbene lance, bioakumulacijom i biomagnifikacijom zapravo provode i do samog čovjeka, pa danas evo to sve nalazimo i u čovjeku. Da ne govorimo o pritisku na našu obalu sa izgradnjom gdje se zapravo uništavaju sve one zajednice koje zapravo podržavaju bioraznolikost, to su ta plitka kamenita dna koje zapravo podržavaju bioraznolikost cijelog Jadrana jer svi ličinački stadiji organizama u biti žive u tim nekim kamenitim područjem, znači gdje su te travnate zajednice, gdje su te alge, gdje se tamo skrivaju od nekih predatora i tako opstaju. I sad kad, evo ga, jedan ovaj slajd koji govori da mi smo prošli COVID-19. COVID-19 bio je problem i zajednica je reagirala, znači tu su bile razna ograničenja, koliko pametna, bolja, lošija, međutim dovoljno snažna da se zapravo svi uključe i da se reagira. Ono što nas je više pogodilo, što je bilo problematičnije iza COVID-a, zapravo je recesija koja se javila, razni problemi, ekonomski problemi, gospodarstveni. I tu nešto, evo ga, se može reći da čovjek na neki način pokušava nešto napraviti, međutim, ono što nas očekuje, promjene i problemi, su oni sa klimatskim promjenama i oni sa kolapsom bioraznolikosti. To su problemi koji će nam uvelike promijeniti našu budućnost. Međutim, kad gledamo koliko se ljudi time bave i koliko su toga svjesni, zapravo sa onim svime što se danas događa od ratova, ponovnih, guranja izvora energije kao što su nafta, ugljen, zapravo vidi se da se puno ne razmišlja i da zapravo dovoljno se ne shvaća ovaj problem, znanstvenici shvaćaju, upozoravaju, ali oni koji mogu donositi odluke, oni se ipak nekako više vode nekim profitima i nekim drugim ciljevima, a ne očuvanjem neke budućnosti za čovjeka i za biti život na ovoj planeti. Evo samo ću spomenuti da se to ne govori onako samo na pamet. Imamo primjera u našem Jadranu da su se pojavila izumiranja periske. U 4 godine mi smo skoro izgubili jednu vrstu, ona se sad pokušava održati u ex situ uvjetima u akvariju u Puli. Nekad je bila jako široko rasprostranjena, evo ga danas. Šta se dogodilo? Zbog zatopljavanja mora, jedna nova vrsta parazita koja samo napada tu perisku se razmnožila i naravno uzrokovala smrtnost. Međutim, istraživanja se vidjelo da nije to samo taj parazit, nego još neke i bakterije i virusi. Naravno, parazit je oslabio imunitet vrste i onda je ona postala podložnija i to je dovelo do
ono masovne smrtnosti tog organizma. Evo, i to je stvarno žalosno za vidjeti, međutim, nije samo pina, ta smrtnost se s povećanjem temperature javlja i u raznim uzgajalištima, evo ga, pa gdje su veliki pomori, čak na talijanskoj obali su počeli, more je mrtvo, jednostavno nema više, to vam je, evo, bilo je i u Novigradskom moru sa dagnjama, koje su inače gospodarstveno kao za uzgoj izuzetno važne, a recimo u Italiji su počeli uzgajati bisernice, zato što ona podnosi veće temperature i odustali su od takvih uzgajališta dagnjišta, mislim, bisernice se ne jedu, ali dagnje se jedu, izuzetno su važne za prehranu čovjeka. I sad kad govorimo o svemu tome, možemo i tome što zatopljavanje znači za naš Jadran, znači mnoge vrste autohtone podizanja temperature nestaju, ugibaju, no međutim neke druge vrste dolaze, nekima paše ta temperatura, pa sad kad govorimo o invazivnim vrstama, mi ih imamo u našem Jadranu danas u svim, zapravo imamo jako puno došljaka, ali nisu sve invazivne. Invazivne vrste su onda kad one ustale svoju populaciju, znači kad one počnu sa razmnožavanjem i stvaranjem potomstva moru, onda kažemo da su se one ustalile i postanu invazivne i naravno nemaju nekih predatora i zato se naglo šire. Ovo su iz svih skupina organizama, mi danas imamo došljake u naš Jadran. Naravno nisu sve invazivne, u Sredozemnom moru ih se nalazi nešto više, u Jadranu evo ga manje, ali sve više smo svjedoci dolaska novih vrsta i mi možemo slobodno reći da se život u Jadranu mijenja. Kako će to sve na kraju završiti? Nije samo problem novih vrsta, problem je i tih nekih štetnih tvari koje isto unosimo u samo naše more, tako da evo ga, ovdje su sad vidite prema svim skupinama organizama koje znamo koliko je kojih vrsta unešeno, vidi se da je nekako najviše tih člankonožaca, tu spadaju recimo rakovi, nekih mnogočetinaša, dok je evo ga, sljedeća skupina ide na neke alge i školjkaše koje su unešene more. Putevi prijenosa su različiti. Neke nove vrste dolaze prirodno, a mnoge vrste dolaze i preko pomorskog prometa, a naravno ne dolaze samo ove veće, dolaze i razne bakterije, virusi, a ono što smo svjedoci zapravo da naše more polako odumire, sad su evo ga tu razne vrste koje susrećemo, razne uslijed bakterija, izumiranja, razne slojevi bakterija koje zapravo prekrivaju sve te slojeve, evo ga jedna vrsta planktona, isto također štetno. I sad, evo ga, ja vidim da je sad vrijeme da završim. Znači, ovo su sve neke usporedbe, nove vrste koje dolaze, koje su jako slične našim vrstama, teško ih je za raspoznat, teško ih je i nemoguće ih je biti zaustaviti. Mi imamo isto primjer s kaulerpom. Ova kaulerpa taksifolia na neki način je zbog niske temperature, jer se radi o jednom klonu, znači ona se ne razmnožava spolno, nego samo kidanjem dijelova i u biti kad je došlo do promjena u okolišu, znači kad je bilo hladno more, zapravo cijela ta populacija u Malinskoj nestala, ali imamo ovu drugu racemozu koja se jako raširila i sad je u našem području voza i svugdje drugdje zapravo prekriva cijelo morsko dno i na taj način u biti šteti onim autohtonim našim vrstama koje su na neki način povezane u hranidbenim lancima i održavaju tu neku prirodnu ravnotežu. To je bitno. Znači, neko će reći zašto sad nove vrste, pa imat ćemo nove, nije važno. Međutim, one nisu međusobno povezane tim hranidbenim lancima, može doći do nekih ekspanzija, poremetnji, znači protok energije nije onaj isti kakav je bio i zapravo naše more postaje puno osjetljivije na sve promjene koje čovjek donosi i mogu se javiti razni problemi od nekih novih cvjetanja mora, nekih toksičnih cvjetanja, kao biti onda opet i čovjeku gospodarski da rade štete. No to je samo za čovjeka, koliko je to bitno, to je sad, kad govorim o ovom drugom nekom segmentu, opće kvalitete života i preživljavanja je, evo ga, jedan možda manji problem. Naravno, tih vrsta ima puno, ovo je naoštromina vrsta, isto tropska, invazivna, koja je bila neko vrijeme, isto je nestala.
ne skroz, ali nema je više u takvim količinama i evo nove vrste iz svih skupina, svugdje, nisu sve invazivne, na svu sreću. Ono što vidimo, evo ga, su i takvi pomori organizama, sluzi koje se javljaju, to obično ronioci ukazuju. I u biti smo svjedoci velikih problema, ovo je plavi rak. Jedan od načina rješavanja može biti ishrana rakom jer je izuzetno kvalitetan, međutim isto ljudi nemaju navike, pa ih nađemo na placi i nisu tako skupi, ali jednostavno čovjek je nekako skeptičan prema tim novim vrstama, ali inače je jako kvalitetan za ishranu i to može biti jedan način kako je da tu invazivnu vrstu, jer on je invazivan, kako je staviti pod neku kontrolu kroz ishranu čovjeka. Sad imamo isto ovih raznih plaštenjaka koji rade probleme u ribarstvu kad se oni namnože, isto zbog toplijeg mora. U ribarstvu su manji ulovi i evo ga, to nam se sve češće događa. Mnogi govore da će nam budućnost našeg mora su meduze u moru i plastika u moru, a evo ga i ove nove vrste riba. Nekad smo rekli da iz Jadrana možemo sve jesti, danas to više nije tako. Imamo dosta novih vrsta koje su otrovne. Jedna je lionfish, ali ona se može jesti, ona je izuzetno ukusna, ali je užasan predator i jako se brzo širi u našem Jadranu. A druga je, evo ga, jedna vrsta ova napuhača, koja je inače poznata kao fugu riba, izuzetno otrovna, koja, evo ga, u Japanu poznata kao specijalitet, ali se mora dobro očistiti jer je stvarno smrtno otporna ako se jetra dobro ne očisti. Međutim, i njeni drugi dijelovi tijela su u određenom periodu života isto otrovni, tako da i nekim dodirom isto može prouzročiti velike probleme kod čovjeka. Evo ga, doktor Dulčić je čak rekao u nekom periodu na proljeće kad su ti toksini najjači da dodirom kože i da, ne znam, isto odmah automatski dotaknete neke svoje sluznice, isto možete prouzročiti smrtno stanje. Ja malo sam ostala kod tog tumačenja onako iznenađena, ali sam znala za jetru, ali nisam za ovo drugo znala, ali evo ga, oprez sa svim novim vrstama koje su u našem Jadranu, jer naš Jadran se mijenja i nije onako bezopasan kako je bio prije. Evo ovdje samo vidimo kako se te vrste šire, da su ulovljene i u Istri, nekad su bile u Južnom Jadranu, sad ih već imamo u Istri, znači te vrste se šire. Evo lionfish koji je izuzetno brzo se raširio u našem Jadranu, baš predator, vrlo lijepa riba, ukusna za jelo, ali evo ga, jako se brzo širi i u Jadranu već stvara velike probleme. Postoje sad razne akcije kada se love i tako neke nagrade da ih se čim više isprazni, da ih se čim više makne, ali to je jednostavno, rekla bi, nemoguće baš napraviti. Evo ga sad ova nova vrsta ribe, to je ta riba kirug, to je isto atlantska, pacifička vrsta, koja je isto tropska vrsta, došla je u naš Jadran, čak je u Kostreni ulovljena i evo pokazuje, evo ga, stvarno promjene koje se događaju u našem moru. Ona inače biljojed, ali jede i te manje bez kralježnjake, kirurg zato što to onako dobro čisti morsko dno, ali nekad to dobro čišćenje nije baš uvijek tako pozitivno jer ona nema nekog neprijatelja i jednostavno s time smanjuje neki našu bioraznolikost i u biti sve te cikluse koje su međusobne vrste povezane i održavaju tu biološku ravnotežu. Evo, sad je tih vrsta jako puno, one se na razne načine šire i prirodno, prirodni areali, ali tu je prijenos pomorskim prometom, marikulturom također jako puno. I evo, i to su problemi s kojima se moramo suočiti. Naravno, jako puno je i na onima koji donose odluke, da stvarno se samo ne donose novi zakoni, samo da se donesu, nego da se stvarno i promjenjuju, što baš u praksi vidimo da i nije tako, primjera je niz. Znači može se puno učiniti ako postoji dobar dogovor, ako postoji jedinstvo da se stvarno nešto napravi, međutim vidimo, barem ja vidim da tome nije tako i vrlo sam pesimistična što se tiče općenito naše budućnosti. Promjene koje se događaju neće nas svih isto pogoditi, uvijek pogađaju najviše one najsiromašnije, odnosno one koji žive od nekog svog
fizičkog rada obrađuju polja bez puno nekih drugih intenzivnih bez intenzivne poljoprivrede i proizvodnje, a naravno oni koji su krivi za te klimatske promjene i količine ugljičnog dioksida koje ispuštaju u atmosferu, to su zapravo bogatije zemlje, gospodarski razvijene, koje će se na neki način snaći, ali sve ove druge zemlje neće i zapravo nas u nekoj budućnosti, kako govore mnogi stručnjaci, očekuju promjene, ne samo prirodne, klimatske, nego i društvene. S tim idu i društvene, idu migracije ljudi, idu znači potraga za životom gdje može se preživjeti ili biti jednostavnije živjeti, jer suše, poplave jednostavno će dovesti do promjena što se tiče hrane koju možemo uzgajati na nekom području. Treba se to mijenjati, a to nije tako jednostavno niti lako, jer se treba i naučiti i znati kako. Naravno, uvijek možemo krenuti od sami sebe na razne načine, ali ja isto uvijek naglašavam da je bitno da se na višoj razini donesu zajedničke odluke koje ćemo se svih pridržavati. Da su problemi u poljoprivredi i da ih mi već osjećamo, to vidimo. Znači, ovo su utjecaj raznih klimatskih promjena na razne one poljoprivredne sorte koje su nam osnove za prehranu. Znači one imaju sad zbog tih klimatskih promjena i slabiji su urodi, zbog tih raznih katastrofa ti nasadi se skroz unište, a mi to onda naravno vidimo i kroz povećanje cijena. Svi smo svjedoci da nam je zapravo hrana u našim marketima i svugdje drugdje na placi izuzetno visoka. Pa da li samo zbog toga, to baš ne mogu tvrditi, ali jedan veliki dio sigurno su i ovi problemi koji susrećemo sa klimatskim promjenama. Da ono što je bilo na početku, znači oni neki scenariji, da je za klimatske promjene teško da ćemo zaustaviti, ali ih možemo ublažiti. Možemo ih ublažiti sa tehnologijama koje su vrlo suvremene, koje sve te neke štetne sastojke i količine ugljičnog se svede na minimum, da se razna ta energija koja se događa kao što je ova spalionica u Kopenhagenu, koristi za zagrijavanje, znači stanova, znači ona sigurno takav ne može zaustaviti, ali kad bi se te tehnologije nove, jer ima puno novih tehnologija, tu ima i znanstvenika koji sigurno puno više znaju o tome, naravno da je sva ta tehnologija izuzetno skupa, no tu se isto ostavlja i otvara pitanje što je zapravo skuplje, jel da? Da li ulagati u takve tehnologije, jer to nam zapravo donosi ipak neku nadu, ipak neku kvalitetu koju još možemo očuvati na ovom našem području. I naravno da takve tehnologije nisu nikad preskupe ako zapravo govorimo o životu i kvaliteti življenja. Evo, ja bih završila s tim, malo sam prekrdašila, ne previše. Evo, ja mislim da imamo još 15 minuta, jel da, ili koliko, do 11 ili ne, znači prekrdašila sam, znala sam, mogli ste me malo izostaviti. Ne, Milana, sve ok. Mislim, ovo je bilo onako pregledno, tu bi se sad u svaki dio moglo ući detaljnije, prokomentirati i zapravo svaki dio ovog jednog preglednog predavanja može biti predavanje za sebe sa detaljnim objašnjenjima, ali evo, ja sam se odlučila za ovako nešto, čisto da potaknem svih na neko promišljanje gdje smo, šta možemo napraviti. Evo i sad, ako ima vremena za još neku raspravu. Da. Puno hvala, prezentacija je bila stvarno zanimljiva, moram priznati, s obzirom da mi je to struka, pa mi je onda na neki način stvarno zanimljivo. Nadam se da i ostalim kolegama, jer smo čuli jako puno informacija i super je što će na kraju krajeva svi oni koji budu to pogledali i poslije imati priliku dotaknuti jedan dodatni segment, jer smo ovu priču oko ekologije i aktivnosti Lionsa dignuli sad još na jednu višu stepenicu, odnosno priču bioraznolikosti, jer nekako imam osjećaj da smo se zadržavali na klimatskim promjenama, utjecaju, otpadu, sanaciji, kako možemo djelovati kroz lokalnu zajednicu, ali treba biti svjestan i ovog elementa, a to je direktan utjecaj na bioraznolikost i važnost očuvanja bioraznolikosti u svakom od naših područja, odnosno ekosustava.